uoči lokalnih izbora poznato sve više imena za čelna mjesta u gradu i županiji. Srđ je grad danas službeno predstavio svoje kandidate. Đuro Capor ide u utrku za gradonačelnika, a Marko Giljača za župana. I dalje traju prijepori oko zemljišta preko puta Vila Palme. Investitor poručio Matu Frankoviću i Marku Potrebici kako štite vlastitu imovinu. Gradonačelnika pozvali da javno otkrije imena građevinskih investitora koji ga ucjenjuju. Franković reagirao na društvenim mrežama, ali imena opet nije otkrio. Franu Luetiću 7. put zaredom produžen mandat na čelu Dubrovačke zračne luke i to za još 6 mjeseci. On pak u međuvremenu pokrenuo privatnu tužbu protiv Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa koje ga je proglasilo krivim u slučaju zapošljavanja Ivana Maslača. Ponovno teške optužbe na rad hitne medicinske službe u Pločama. Prije nekoliko dana preminuo stari muškarac. Obitelj tvrdi kako je do smrti došlo zbog propusta liječnika. Ravnatelj Županijskog zavoda za hitnu medicinu Luka Lulić o svemu saznao iz medija, a gradonačelnik Ploča odgovornim smatra župana. Ako se one opetovane, onda treba postaviti jasno pitanje onome ko stoji na vrhu cijeloga sustava, to je župan. Treba ga se pozvati na odgovornost. Dobar večer, cijenjeni gledatelji, pratite Dnevnik. Sve je više poznatih kandidata za čelna mjesta u gradu Dubrovniku i Dubrovačko-neretvanskoj županiji uoči lokalnih izbora u svibnju. Srđ je grad službeno je danas predstavio svoje kandidate. Za funkciju gradonačelnika natjecaće se Đuro Capor, a kandidat za čelno mjesto županije je Marko Giljača. Na konferenciji za medije uputili su oštre kritike aktualnoj županijskoj i gradskoj vlasti i poručili kako je dosta netransparentnog upravljanja, devastacije grada i političke pasivnosti. U utrku za Dubrovačko-neretvanskog župana kreće Marko Giljača, a za mjesto dubrovačkog gradonačelnika na nadolazećim izborima borit će se Đuro Capor. Srđevci su se usvrnuli na 10 godina političkog angažmana koji je počeo aktivizmom, a nastavio se radom u gradskom i županijskom vijeću te gradskim kotarevima. S konferencije za medije upućene su oštre kritike aktualnom županu kojeg krive za pasivno upravljanje županijom. Nažalost, naša županija već godinama nije politički akter, nego običan promatrač. Promatrač koji slijepo slijedi upute sa državne razine, koji ne diže glas zbog svoje stranačke vertikale i samim time nije spremna potaknuti promjene na razini potreba građana. Odgovornost vlasti, razbijanje klijentelističkih mreža, racionalno trošenje javnog novca, učinkovite i dostupne javne usluge. Tako je Đuro Capor najavio svoju kandidaturu. Želimo promijeniti način na koji se Dubrovnikom upravlja. Prekinut ćemo praksu da se gradom vlada kao da je njemu na čelo nekakav lokalni šerif. Jednostavno ne smijemo dopuštati da se ponavljaju u gradu situacije kao sa Kotarom Ploče, sa Marinom Frapa, sa ulicom Đela Jusića, Solinskom ili recimo konkretno u zadnje vrijeme primjerom Suđuđa. Giljača poručuje kako je protekla godina i korona kriza pokazala koliko se aktualno županijsko vodstvo, kako kaže, ponaša kao medijator bez usmjerene i konkretne inicijative. Posebne kritike uputio je na račun županijskog upravljanja zdravstvenim sustavom u krizno vrijeme pandemije. Pritom šute, zato što ih veže ta politička vertikala, šute o tome da se kontinuirano gomilaju dugovi, šute o tome da se smanjuju radna prava i da se u biti preopterećuju zdravstveni djelatnici, šute o tome da nam pada razina usluge. Capor naglašava činjenicu da se ne smije događati da javne usluge poput Libertasa poskupljuju ili se reduciraju pod izlikom da nisu tržišne. Poručuje kako javne usluge ne postoje zbog tržišta nego građana. Osvrnuo se i na građevinsku devastaciju grada kroz GUP. Proteklih 15 godina upravo se prostor Dubrovnika najviše sustavno i temeljito uništava onim odredbama koje su dopuštene GUP-om. GUP nije loš samo zbog svojih odredbi. GUP je loš zbog onih koji su ga donijeli. GUP je čedo HDZ-a i zato što je HDZ loš, zato nam je i GUP ovakav.
Usprkos eksploziji gradnje, poručuje Capor, uvjeti stanovanja za građane grada Dubrovnika nisu se popravili, niti je stanovanje postalo dostupnije i jeftinije. Capora će, ukoliko naravno osvoji lokalne izbore, dočekati milijunski krediti aktualne gradske vlasti koji još nisu niti počeli stizati na naplatu. Odgovor na taj problem, smatraju Srđevci, je svakako racionalno i transparentno upravljanje javnim novcem. Konkretno znači da onaj novac koji grad Dubrovnik dobije od građana, građani moraju već unaprijed znati kamo taj novac ide. Kada građani budu vidjeli da je taj novac doista utrošen u ono što je rečeno, u jedan točno određeni projekat, građani neće osjećati da im se taj novac oduzeo, nego će osjetiti da daju svoj doprinos tome. Uz Giljaču i Capora, kandidatkinja za zamjenicu župana je Igra Šajn Kovačević, a kandidat za zamjenika gradonačelnika je Nikša Selmani. I dalje traju prijepori oko zemljišta preko puta Vila Palme. Investitor je danas reagirao na navode gradonačelnika Mata Frankovića i predsjednika gradskog vijeća Marka Potrebice s jučerašnje konferencije za medije na kojoj su ih prozvali. Poručili su kako brane svoju imovinu te pozvali Frankovića da javno otkrije imena građevinskih investitora koji ga navodno ucjenjuju. Reakciju prenosimo u cijelosti. Slijedom tiskovne konferencije gradonačelnika Dubrovnika Mata Frankovića i predsjednika gradskog vijeća Marka Potrebice održane 27. siječnja 2021. očito je kako se nije radilo o neznanju nego o ciljanom i namjernom uzurpiranju tuđe imovine. Spomenuti dvojac svjesno je izmanipulirao gradske vijećnike na 36. sjednici da glasuju o nenajavljenoj ad hoc serviranoj točki dnevnog reda o proglašenju komunalne infrastrukture kao pješačke staze preko katastarske čestice 514/1, 514/2 i 517/2, a svojim medijskim istupima pokušava izmanipulirati i ukupnu javnost. Neistinita je gradonačelnikova tvrdnja da je navedena nekretnina pravno i nedvojbeno vlasništvo grada Dubrovnika, prvenstveno iz razloga što se vlasništvo stječe upisom u zemljišnu knjigu u kojoj je kao jedini vlasnik upisano društvo Laus Centar d.o.o. Gradonačelnik Dubrovnika bi morao znati da je Upravni odjel za promet i komunalne poslove, Odsjek za komunalno redarstvo grada Dubrovnika, 12. travnja 2010. donijelo rješenje kojim utvrđuje kako je neuredno zelenilo i kamena staza na zemljištu između ulica doktora Ante Starčevića i od Republike u Dubrovniku u tadašnjem vlasništvu zaklade braće Nikole i Miha Mihanovića, i to katastarske čestice 514/1, 514/2 i 517/2 katastarske općine Gruž. Predmetno rješenje u tom dijelu tvrđenja je postalo pravomoćno, te ni na koji način nije stavljeno izvan snage. Istim rješenjem prijašnjem vlasniku naloženo je da uredi zemljište u svome vlasništvu, na što je uložena žalba. Upravni odjel za komunalne poslove, promet i veze Dubrovačko-neretvanske županije 2. lipnja 2010. spomenuto rješenje je tome dijelu ukinuo uz obrazloženje da grad Dubrovnik nije ovlašten nalagati vlasniku predmetne nekretnine bilo kakve radove vezane uz kamenu stazu u njegovom vlasništvu. Isto je grad Dubrovnik izrekom utvrdio i rješenjem od dana 27. svibnja 2020. kada je naredio vlasniku Laus Centar d.o.o. da hortikulturalno uredi svoje zemljište na česticama zemlje 514/1, 514/2 i 517/2. Samo nekoliko mjeseci kasnije grad Dubrovnik, koji je i sam vezan svojim prethodno citiranim rješenjima, namjerno uzurpira imovinu društva Laus Centar d.o.o. i nezakonito proglašava komunalnu infrastrukturu kao pješačku stazu preko navedenih čestica koju zakon kao takvu ne poznaje. Stoga zanimljivo bi bilo čuti i gradonačelnikovo pojašnjenje što je protuzakonito u odnosu na radove koje investitor izvodi na zemljištu u svome vlasništvu, koje je kao takvo utvrdio i sam grad Dubrovnik. Obzirom da se gradonačelnik u svojim izjavama koristi terminom van knjižnog vlasništva, koji očito dovoljno ne poznaje, pozivamo ga da javnosti predoči isprave na temelju kojih se takvo vlasništvo može temeljiti. Mogli bismo promisliti da se gradonačelniku ne sviđa rješenje projekta kojim je investitor predvidio čak dva pješačka prolaza preko svoje nekretnine između ulica Put Republike i doktora
direktora Ante Sarčevića. Gradonačelnik opetovano upozorava na nemoralne ponude i ucjene od strane građevinskih investitora, pa pozivamo ovim putem gradonačelnika da ih javno imenuje, jer svojim postupanjem kleveće cjelokupno građevinsko poduzetništvo i navodi nas na pokretanje pravnih radnji protiv kaznenog djela klevete s ciljem očuvanja svog ugleda. Sve navedeno obvezuje nas štititi vlastitu imovinu i poduzeti sve zakonom dopuštene pravne radnje u cilju osporavanja bespravnog postupanja grada Dubrovnika. Cjelokupna dramaturgija događaja daje naslutiti da će ovo biti jedna vrlo aktivna predizborna kampanja. A sad donosimo reakciju gradonačelnika Mata Frankovića s društvenih mreža. Nije otkrio imena građevinskih investitora koji ga navodno ucjenjuju. I njegovu reakciju prenosimo u cijelosti. Nakon što je gradsko vijeće donijelo odluku temeljem odredbi članka 62. stavka 1. i članka 132. zakona o komunalnom gospodarstvu, a sukladno kojoj ćemo uknjižiti pješačku stazu koja je to već u naravi 70 godina, danas se još jednom oglasio investitor kako gradsko vijeće nije u pravu. Međutim, u cijelom tom priopćenju investitora skrenuo bih vam pažnju na sami kraj priopćenja u kojem stoji. Cjelokupna dramaturgija događaja daje naslutiti da će ovo biti jedna vrlo aktivna predizborna kampanja. Sad ovo možemo tumačiti dvojako, na način da nam investitor poručuje kako će u ovoj kampanji vrlo aktivno sudjelovati podupirući nekog od kandidata, ili je možda poruka maknite se i ne smetajte, jer bi ovo mogla biti jedna vrlo aktivna predizborna kampanja. Zaključak izvucite sami. Gost iznenađenja na jučerašnjoj gradonačelnikovoj konferenciji za medije bio je kandidat za župana na nadolazećim izborima Maro Hajdar Hodžić. Kako kaže, htio se malo eksponirati, a dodatno iznenađenje bila je izjava Mata Frankovića kako će mu potpisati kandidaturu. Aktualni župan odbio je komentirati Frankovićevu potporu Hajdar Hodžiću, koji mu pak danas poručuje da ostane doma u Grgurićima i pazi se korone. Osim što je iznenadio kandidaturom za župana, Maro Hajdar Hodžić je javnosti priuštio novo iznenađenje upadom u gradsku vijećnicu. Tu iznenađenjima nije bio kraj s obzirom kako je potom uslijedilo osvajanje naklonosti kod prvog čovjeka grada. Maro, jesi li ti ušao u medije, Maro? Ja sam kandidiran za... Za župana? Za župana, onda moram biti. Čestitam ti, gospod Maro, ja ću ti potpisati kandidaturu kad bude vrijeme, je li može? Hvala lijepo, dragi gradonačelniče, nadam se da ćemo surađivati na reči. Dan nakon konferencije, Hajdar Hodžić, koji je ekskluzivno za Dubrovačku televiziju najavio kandidaturu, ističe kako je bio ugodno iznenađen što ga je gradonačelnik zamijetio. Oni dvojica jesu iz iste stranke, ali nisu od istog oca. Tako da u potpunosti podržavam mišljenje i Frankovića i bilo kojeg HDZ-ovca koji misli da bi ja na toj funkciji bio bolji nego postojeći župan. Uvjeren je kako je upravo on bolji izbor od aktualnog župana i ne sumnja u to kako će ljudi iz cijele županije to prepoznati. Još uvijek se ne može sjetiti niti jednog županovog projekta u posljednjih 12 godina. Još uvijek smatra kako postoji niz nelogičnosti vezanih za peskariju na kojoj je koncesionar, a iako je gradonačelnik prošle godine istaknuo kako mu se projekt ne sviđa, Hajdar Hodžić ga u toj priči ne vidi kao krivca. Osvrnuo se i na najavljivanje skorog rješenja uređenja stare gradske luke. Ja sam 100% uvjeren da to župan, to je županijska uprava, mišljenje konzervatora vezano za to, tu zonu neće dobiti nikad. Jer to oni nikad nisu ni napravili. Znači oni reagiraju obrnuto od onoga što im zakon preporučuje. Uputio je i zanimljiv apel županu. 72 moje godine, nek sjedi doma u Grgurićima, nek mu djeca donose hranu i nek se ne izlaže koroni. To je jako opasno. Župan Nikola Dobroslavić nije htio komentirati ovu temu, no izgleda kako je ovo možda početak jedne uspješne suradnje između aktualnog gradonačelnika i potencijalnog novog župana.
Franu Luetiću još jednom je produljen mandat na čelu Dubrovačke zračne luke. Odluka je to koju je danas donijela Vlada Republike Hrvatske na zatvorenom dijelu sjednice. Luetić je inače nedavno pokrenuo privatnu tužbu protiv Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa. Smatra kako su ga nepravedno proglasili krivim zbog zapošljavanja brata od premijerove supruge. Na današnjoj sjednici vlade je odlučeno Frano Luetić ostaje na poziciji direktora Zračne luke Dubrovnik i nakon 5. veljače kad mu istječe mandat i to na razdoblje od najduže 6 mjeseci. Vlada ovu istu odluku donosi već 7. put od početka 2018. svakih pola godine. Natječaj koji je bio raspisan početkom prošle godine je poništen bez obrazloženja, a resorni je ministar tad obećao kako će se novi raspisati uskoro. Za Slobodnu Dalmaciju rekao je kako će kandidati morati prikazati određeno iskustvo u zračnom prometu, što natječaj samog po sebi čini specifičnim. Zanimljiva izjava pogotovo s obzirom na to da su se na prethodne natječaje javljali ljudi s dugogodišnjim iskustvom u tom poslu, poput Tončija Peovića i Roka Torića. U međuvremenu se Luetić bavi privatnom tužbom koju je pokrenuo protiv Povjerenstva za odlučivanje u sukobu interesa. Naime, povjerenstvo je presudilo kako je bio u sukobu interesa kad je zaposlio Ivana Masača na mjesto direktora komercijalnih poslova. Smatram da povjerenstvo nije donijelo korektnu odluku i zbog toga sam uputio privatnu tužbu protiv povjerenstva. Nadam se da će donijeti sud odluku onako kako treba. Prilikom zapošljavanja Ivana Masača, brata premijerove supruge, na mjesto direktora sektora komercijalnih poslova, Luetić je postupio nesavjesno, neodgovorno i pristrano, stoji u odluci povjerenstva iz listopada prošle godine. Luetiću zbog toga nije izrečena bilo kakva sankcija jer to nije u ovlastima povjerenstva, no tužbu je pokrenuo jer kaže želi dokazati da nije kriv. Mislim, to je u svakom slučaju jedna trakavica koja se provlači već 3-4 godine, prema tome nema smisla da ponavljam ponovo po istome. Svaka institucija radi svoj posao, pa evo, neka se posao dovrši onako kako treba. Tako. Inače, kad je postupak vezan za navodni sukob interesa pokrenut, Luetić je u svom očitovanju naveo da prilikom zapošljavanja nikada nije koristio svoj položaj ili utjecaj, kao niti diskrecijsku ovlast kako bi pogodovao kojem od prijavljenih kandidata ili zaposlio osobu koja ne ispunjava kriterije za obavljanje poslova radnog odnosa koje je upražnjeno. U očitovanju je istaknuo i kako smatra da temeljem povjerenja Skupštine društva, svojih stručnih kompetencija i dugogodišnjeg radnog iskustva ima ovlasti i prava birati svoje suradnike te da odgovara vlasniku za poslovanje. Hitnu medicinsku službu u Pločama ponovno potresaju skandali. Prije nekoliko dana preminuo je stari muškarac, a ogorčena obitelj tvrdi kako je do smrti došlo zbog propusta liječnika koji su ga odbili hospitalizirati. Zabrinjavajuća je izjava ravnatelja Županijskog zavoda za hitnu medicinu Luke Lulića, koji je o cijelom slučaju doznao tek iz medija. Portalu Ploče online prije nekoliko dana javio se ogorčeni čitatelj sa šokantnom pričom. Kazao je kako je njegov djed preminuo u teškoj patnji prouzrokovanoj trovanjem otpuknuća čira na želucu, a hitna pomoć Ploče prema navodima nije htjela pacijenta voziti u splitsku bolnicu na liječenje jer su zaključili kako se ne radi o hitnom slučaju. Luka Lulić, ravnatelj Zavoda za hitnu medicinu Dubrovačko-neretvanske županije, poručuje kako je o slučaju doznao iz medija. Hitni medicinski timovi na teren su izašli čak u dva navrata i pacijentu, kako Lulić objašnjava, dali lijekove, međutim nisu ga hospitalizirali. Pa evo, ja znam isto kao i vi iz medija. Ja sam po saznanju još jučer uputio sam naš izvanredni stručni nadzor da se utvrde sve okolnosti slučaja. Oni će utvrditi da li je postupano po pravilima struke prilikom je li dolaska i da li su liječnici u svom radu prilikom hitne intervencije postupali sukladno ili standardnim operativnim postupcima, protokolima rada i algoritmima. Ovo nije prvi takav slučaj. U travnju prošle godine mediji su izvještavali o smrtnom slučaju muškarca koji se žalio na otežano disanje i jake bolove u prsima. Hitna medicinska pomoć u Pločama odbila je izaći na intervenciju uz obrazloženje kako nemaju adekvatno vozilo ni opremu za postupanje s potencijalnim COVID-19 zaraženim osobama.
Pola sata nakon poziva čovjek je preminuo na kućnom pragu. Lulić je tada kazao kako nije bilo naznaka da se radi o hitnom slučaju, te da je cijeli slučaj samo splet nesretnih okolnosti. Izvanredni stručni nadzor najnovijeg smrtnog slučaja u okolici Ploča trebao bi pokazati radi li se o liječničkom propustu ili ponovno, kako Lulić kaže, o spletu nesretnih okolnosti. I nakon obavljenog nadzora i zaključka komisije mogu vas dalje o tome izvijestiti, ali bez obzira na nalaz, dakle, postupat ćemo po nalazu, ali ćemo i dalje nadležnim tijelima uputiti svu dokumentaciju radi njihove daljnje procjene. Gradonačelnik grada Ploče Mišo Krstičević osvrnuo se na činjenicu da se ne radi o prvom ovakvom slučaju u kojem se hitna medicinska služba u Pločama tereti za teški liječnički nemar koji je u dva slučaja završio i smrtnim ishodom. Krstičević odgovornost traži u nadležnim institucijama. Ako se one opetovane, onda treba postaviti jasno pitanje onome ko stoji na vrhu cijeloga sustava, to je župan. I on treba nakon toliko, već u tako nesretnih slučajeva, da ne koristim drugu riječ, treba ga se pozvati na odgovornost. I da on daje izjave o tome kako, zašto nešto se dogodilo, jer on je na vrhu piramide, on je hijerarhijski najviše odgovoran i on treba podnijeti zapravo sve te upite koji danas idu na razne strane. Krstičević smatra kako će se ovakvi slučajevi nastavljati događati sve dok se ne uvede racionalno upravljanje novcem i ulaganje u zdravstvo. Dokle god toga ne bude, poručuje Krstičević, patit će svaki krajnji korisnik usluge. Na današnjoj sjednici vlade obznanjeno je kako se od ponedjeljka 1. veljače ublažuju određene epidemiološke mjere. Riječ je o minimalnom popuštanju i to samo za škole te neke sportske aktivnosti. Učenici svih razreda osnovne škole vratit će se u klupe i dozvolit će se sport na otvorenom. Iako se raspravljalo o tome da bi se kafićima omogućilo prodavanje kava za van te da bi se otvorile teretane, od toga na kraju ipak ništa, iako je epidemiološka situacija i dalje povoljna. Pa tako u posljednja 24 sata na razini države bilježi se tek 619 novih slučajeva. Preminulo je 30 osoba. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u protekla 24 sata 44 nova slučaja. Preminula je muška osoba iz Vele Luke, a izliječena je 21 osoba. U Dubrovačkoj bolnici hospitalizirane su 23 osobe. U samoizolaciji nalazi se 699 osoba, a zabilježena su 3 kršenja mjere samoizolacije, sva 3 na granici. Vrijeme je za sport. I večeras je s vama kolega Davor Lopin. Poštovani gledatelji, dobra večer. Hrvatska futsal reprezentacija ostvarila je pobjedu u prvom nastupu pod vodstvom novog izbornika Marinka Mavrovića u prvom kolu kvalifikacija za plasman na europsko prvenstvo. Mini vatreni su sinoć u Karlovcu sladali reprezentaciju Albanije 4-1, dva pogotka postigao je Dario Marinović, a po jedan su dodali Stjepan Perečić i Vedran Matošević. Znali smo da je Albanija jako dobra u tom obrambenom bloku i da igra dosta plitko ovoga, i bilo je jako bitno upravo ne dozvoli da nam se dogodi ono što nam se dogodilo. To je rani pogodak ili kontra Albanije. Nama danas je to preseklo malo. Mislim da bi taj posao puno ranije riješili da smo mi poveli. Tako. To se vidjelo ovoga, nakon što smo do kraja poluvremena u zadnjoj minuti uspjeli postići ta dva pogotka, koja je razlika u igri kad vodiš, ili tako? Mislim da je utakmica na kraju ovako bila nezgodna, možda smo se nadali potajno da bi moglo biti malo lakše. Tomove, Eli, Kumovo i njihov je relativno gol iz prve kontre ostvaren, to je dalo neki još veći zanos u toj obrani, postali su još jači, vjerovali su u pozitivan rezultat. To je ovakvim utakmicama uvijek loše, jeli, zato što
utakmicu koju već neka praktički ubiješ 3 boda, loša ekipa povede, trebaš nešto stizat. Oni su igrali jako plitku obranu, to je teško probijat, ali mislim da smo na kraju strpljivom igrom zaslužili došli do pobjede. A lijepe vijesti stižu nam iz veslanja. Za nekoliko dana u organizaciji Hrvatskog veslačkog saveza i veslačkog kluba Jadran iz Rijeke održat će se otvoreno prvenstvo Hrvatske na simulatorima na kojem će nastupiti i članovi veslačkog kluba Neptun. Zbog situacije uzrokovane pandemijom koronavirusa, otvoreno prvenstvo Hrvatske na simulatorima najizglednije je kako će se održati virtualno. Da je takav raspet natjecanja vrlo izgledan, potvrdu smo dobili i od tajnika veslačkog kluba Neptun, koji je ujedno najavio i ostala natjecanja. Međutim, sa popuštanjem mjera već je u najavi okupljanje juniorskih i seniorskih reprezentativaca na jezeru Peruća krajem veljače. Naravno, Neptun će tu imati svoje predstavnike od juniora Roka Mucića i Antonija Štormana do Lovra Čondrića, seniora B. Nažalost, Toni Crnjak nam je trenutno na studiju u Americi, ali on je i dalje naravno član reprezentacije. A poslije toga, početkom ožujka, opet ponavljam, u popuštanju svih ovih mjera, vjerujem da će početi tradicionalno prva regata Kupa Dalmacije. 2020. bila je vrlo uspješna za veslački klub Neptun, istaknuo je Kapović, koji se nada kako će rezultati u ovoj godini biti još uspješniji. Jer smo nastavili ovaj niz, da tako rečem, davanja reprezentativaca i u juniorskoj i u seniorskoj konkurenciji Hrvatskog veslačkog saveza, nastupili su na Europskom prvenstvu, a i također ponosni smo na 3 medalje koje smo donijeli ukupno sa prvenstva Hrvatske koje se odvilo u 9. mjesecu, a posebno i podvukao i veliku masovnost u školi veslana što nas posebno čini sretnim. Klub unatoč odličnim rezultatima i dalje nema adekvatne uvjete, a prema posljednjim informacijama uskoro se očekuje kraj izdavanja građevinske dozvole za rekonstrukciju unutrašnjih prostora za treniranje veslačkog kluba. Onog momenta kad mi budemo sve to imali crno na bijelo, onda će ostati samo na gradu Dubrovniku sa popuštanjem ove, da i tako rečemo, ekonomske krize. Mislim da je stvarno hangar veslačkog kluba Neptun prioritet grada Dubrovnika, pa evo vjerujem, ako ne u ovoj sljedećoj godini, da ćemo konačno dobiti pravi krov nad glavom. Otvoreno prvenstvo Hrvatske na simulatorima očekuje se za tjedan dana, a prema očekivanjima iz kluba očekuju dobar početak godine. Od 1. veljače dopuštene su sportske aktivnosti na otvorenom, trenizi i rekreacija, ali u stožeru i dalje smatraju kako i dalje nije vrijeme za otvaranje dvorana za sport, jer su mnoge od njih i školske dvorane. Iz Dubrovačkog atletskog kluba sretni zbog novih mjera. Pa evo, nakon evo više od 6 tjedana, jako nam je drago i lijepo da se to ponovo vratilo, da možemo trenirati. Program ide, program je tu, već ćemo malo sjesti, poslati poruke djeci, roditeljima i već sa 1.2. u ovom sljedećem mjesecu počet ćemo trenirati, pošto bila su i zaustavljena ova natjecanja, tako da ćemo se odmah pripremati za natjecanja. Nakon toga opet nastavljamo sa programom i nadamo se da ćemo uskoro i otići na neko natjecanje, spremat ćemo se za dvoransko natjecanje. Na kraju sportskih vijesti dodajmo kako je Upravni odbor Hrvatskog rukometnog saveza prihvatio ostavku Lina Červara, a novim izbornikom imenovan je Hrvoje Horvat. S ovom rukometnom vijesti stigli smo do kraja sporta za danas. Do sutra, lijep pozdrav! Stiže pogoršanje vremena. Ponovno nam se vraća kiša praćena jakim jugom. Slijedi vremenska prognoza. Sutra će biti promjenljivo u gorju i na dijelu Jadrana ponajprije sjevernom i pretežno oblačno. Mjestimičnih slabih oborina bit će rano ujutro, a zatim u većini krajeva prije podne uglavnom suho. Potom popodne i navečer sve češće kiša. U gorju su snježica i snijeg, te će lokalno do kraja dana pasti i obilnija oborina, posebice duž obale. Na Jadranu umjereno i jako jugo koje će navečer i u noći na subotu okretati na jugozapadni, potom sjeverozapadni vjetar. Jutarnja temperatura zraka od minus 1 do 4, duž obala i na otocima između 4 i 9 celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna uglavnom od 9 do 13 celzijevih stupnjeva, u gorju niža.
Sutra će u našoj županiji prevladavati promjenjive vremenske prilike. Bit će malo oblačno, danju sunčano. Puhat će istočnjak u okretanju na jugo, a temperatura zraka kretat će se oko 11 Celzijevih stupnjeva. U moru je 15. U gradu tijekom jutra uglavnom vedro, poslije podne jačanje na oblake, a prema večeri i kiša. Puhat će istočnjak u okretanju na jugo. Temperatura zraka će se kretati od jutarnjih 3 do najviših dnevnih 11 Celzijevih stupnjeva. Suha razdoblja najizglednija su u subotu, iako će ih biti i u ostalim danima pred nama. Ipak meteorolozi ne isključuju mogućnost za kišu na dubrovačkom području, pa čak i grmljavinsko nevrijeme. Bit će vjetrovito uz temperaturu zraka koja će se kretati oko 11 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će se pogoršavati tijekom dana, što kod meteoropata i kroničnih bolesnika može uzrokovati tegobe. Uz više vrijednosti temperature zraka i južinu, meteoropati se mogu žaliti na glavobolju i razdražljivost. Podnošenje tegoba od kojih inače pate kronični bolesnici bit će otežano. U noći na subotu su moguće izraženije poteškoće sa snom. Toliko u dnevniku za danas. U nastavku programa od 20 sati ne propustite emisiju 1 na 1. Gost je kandidat za gradonačelnika Đuro Capor. Podsjećamo i kako sve najvažnije vijesti možete čitati na našem portalu dubrovačkiportal.hr. Hvala vam na pažnji, cijenjeni gledatelji, i ugodan nastavak večeri uz program Dubrovačke televizije.